Nalazimo se na odjelu intenzivnog liječenja novorođenčadi KBC Rijeka, gdje se liječe novorođenčad ekstremno niske porođene težine i gestacijske dobi. Godišnje se na ovom odjelu KBC-a u Rijeci liječi oko 250 prerano rođenih beba. Brinemo o Istarskoj županiji, Primorsko-goranskoj, Ličko-senjskoj, o svim sjeverno-jadranskim otocima. Osnovni alat u njihovom liječenju je suvremeni inkubator. Mi pokušavamo kupiti vrijeme i omogućiti im da što prije sazriju. A da bi mogli sazrijeti, moramo imati dobar alat. Alat je intenzivni inkubator. Vrijeme je nemoguće kupiti, ali inkubator uz vašu pomoć je. Inkubator pokušava održati temperaturu prije svega, zaštititi ga od buke, zaštititi ga od svih štetnih posljedica. Bez inkubatora ne bi mogli funkcionirati, naročito kod ovih ekstremno niske porođene težine. Ovi mali ljudi trebaju našu pomoć. Pozivam gledatelje RTL-a da svojim pozivom na 0609 pomognu u ovoj akciji. Nazovite 060 90 07.